Dobili smo znak da možemo da počnemo i u tom smislu dobroveče i hvala što ste došli da zajedno sa nama učestvujete na diskusiji pasivni posmatrač ili aktivni učesnik u okviru projekta Bricks made of words. Ako se iznenadite što govorimo sporije, to je zbog naših prevoditeljki, tako da kada budete uzeli reči vi imajte u vidu i to. Kao što ste mogli u najavi da vidite, tema večerašnje diskusije su mladi, mediji, Evropska unija, ali i mnogo toga što spada pod pojam medija i društvene mreže, i lažne vesti, i platforme, odnosno društvene mreže koje se konstantno nekako čini mi se klate između prostora slobode i prostora za manipulaciju nama kao ljudima koji pre svega primaju sadržaje koji se na tim platformama mogu naći, a zatim ih i šalju. Ali da ja ne bih previše pričala, tu su naše večerašnje učesnice. Krenut ćemo odavde. Milena Popović, urednica portala Istinomer. Dobrodošla. Profesorka Ljizina Bulatović, profesorka Fakulteta za medije i komunikaciju i specijalistkinja za medijsku pismenost, i Marija Todorović, novinarka magazina Oblakoder, specijalizovanog zapravo za mlade, kome su i ciljna grupa i jesu mladi. I volela bih, kad smo već ovako široko formulisali temu, da počnemo od najšireg mogućeg pitanja za sve tri. Kada pomenemo vesti, kad pomenemo informaciju koja bi trebalo da je u srži vesti, šta je to danas i da li je uopšte evoluirala, izvinjavam se, od postanka tradicionalnih medija kakvih znamo do danas? Da, mogu ja. Pa ja verujem da je i dalje srž bavljenja novinarstvom i da je medijima i dalje nekako osnovna funkcija prenošenja informacija. A da bi informacija bila to što jeste, odnosno da bi smo vest mogli da nazovemo vešću, prvenstveno ta vest mora da bude tačna i proverena. Dakle, ja u tom smislu i neko moje kolege koje se bave sličnim poslom, dakle mi zovemo se fact-checkerima, ali smo zapravo suštinski novinari, mi nekako ni ne verujemo u taj izraz lažne vesti, koliko god se on toliko često pominje i naročito jer nas u taj kontekst stavljaju. Međutim, da bi nešto bilo vest, to mora biti tačno. Ako je nešto lažno, to onda nije vest, to je onda laž. Gde smo danas u odnosu na takvu postavku stvari? Pa onako, reklo bi se mnogo daleko od vesti, međutim, naravno da nekako vest je vest, bez obzira pre 1000 godina ili danas, uloga medija je prenošenje vesti, naravno, i sad naravno u sklopu toga i tumačenje vesti, i tumačenje pre svega konteksta. U ovom sem vesti imamo ono što se zove kontekst, što je jako bitno jer čak i tačne informacije, pričat ćemo nešto kasnije o tome, čak i neke tačne informacije se do te mere iskrivljuju da kreiraju neki lažni kontekst, ali uloga medija je kao i kada su možda nastali jednako ista kao i danas, a to je prenošenje vesti i informacije. Profesorka, ako se nadovežemo na ovo što je Milena rekla, dakle, prenošenje i tumačenje vesti je uloga medija, da li mediji danas ispunjavaju tu funkciju? Hvala na pitanju. Za početak, samo sekund ću zloupotrebiti ovaj mikrofon da vas sve pozdravim na neki način kao domaćin, s obzirom na to da sam zaposlena na Fakultetu za medije i komunikacije, i da izrazim veliko zadovoljstvo što se bavim ovom temom sa tako relevantnim sagovornicama kakve su devojke oko mene. Jeste, Jovana, to je veliko pitanje i u suštini vi i ja i svi mi ovde znamo da se njeno veličanstvo vest itekako udaljila od one svoje prvobitne uloge i funkcije. Danas se vešću zove sve i svašta, danas je vest, makar tako deluje, vest samo ako može dobro da se proda, a koliko je ona u funkciji javnog interesa i koliko je ona stvarno u funkciji onog što vest svojom suštinom mora da bude, to je veliko pitanje. Sa druge strane, ja sam negde sklona da ne samo da verujem, nego i uporno dokazujem i mojim studentima, i dalje postoje i školjke i biseri. U onom najboljem smislu imamo i dalje briljantne novinare, imamo i dalje bisere i u najgorim medijima. Imamo ljude koji i dalje veruju u profesiju, koji veruju u principe profesionalizma pre svega. I u tom nekom smislu sam sklona da nas sve uvek pozivam na profesionalizam. Pa ako i negde iskoči neki kriterijum koji nismo zadovoljili kada pišemo tu vest, kada odabiramo tu vest, profesionalizam je taj koji će da nas uokviri na najbolji mogući način. I još jedna stvar, u ovom izveštaju Evropske komisije mi onako negde, kada su mediji u pitanju, by the way, mediji nisu baš nešto naročito posvetili pažnje tom izveštaju u odnosu na ono što se na njih odnosi i tiče. Ima jedna nova sintagma za mene, kaže urednički ambijent, urednička atmosfera. Mislim da se time premalo bavimo i mislim da je to novo polje koje su nam eto drugi ljudi otvorili, koji imaju dobru nameru, koji nam sugerišu da otvorimo još jedno novo polje i u medijskoj pismenosti na kraju krajeva, a i u svakoj od naših redakcija, pa da porazgovaramo malo gde se nalazi vest između novinara i tog nečeg što su nazvali uredničkom atmosferom. Imala bih da dodam, ali ovdje sam da pitam, a ne da odgovaram. Marija, sad smo čuli od profesorke sintagmu koju stalno ponavljamo kada je profesionalnost medija u pitanju i medijska etika, a to je javni interes. Obraćajući se mladoj publici, kako pomiriti, dakle, i ovaj pojam kojim smo počeli, vest sa jedne strane, s druge strane, javni interes koji je presudan da bismo uopšte mogli da budemo medijski profesionalci i ono što javnost, kad dođemo do problema medijske pismenosti, zapravo meša, a to je medijski, izvinjam se, javni interes i ono što je interesantno, odnosno zanimljivo. Kako postići balans, zapravo ne znam da li je balans kad imamo tri stvari među kojima treba da žongliramo zapravo i gde je tu mlada publika kojoj se obraćamo? Zdravo svima i od mene. Da, to je dobro pitanje. Ono što je zapravo i često dilema jeste kao koja je uopšte i razlika. Mislim, ja radim za medije i mi se negde deklarišemo kao omladinski medij, dakle medij koji je nekako najviše okrenut mladoj publici i mladim ljudima i jeste negde u stvari često dilema šta je uopšte omladinski medij i kao gde je uopšte granica nečega što bi bilo interesantno mladima, a negde šta je uopšte nešto što je to i od opšteg interesa i gde uopšte ne moramo da kažem ni pravimo distinkciju mladi ili ajde da kažemo druga populacija koja ne potpada pod mladu publiku. Mislim da svakako ono što je jedina, da tako kažemo, razlika kada se obraćamo isključivo i specifično grupi kao što su mladi ljudi, način na koji im prezentujemo nešto. Mi smo skovali, ajde da kažemo, tu, mislim, ne mogu da kažem, ajde da kažemo opis našeg magazina kada smo počeli da se bavimo, a to je da mi negujemo vrednosti tradicionalnog novinarstva u tom nekom inovativnom okviru. Mislim, i meni je poprilično rogobatno to u početku zvučalo. Kogod posjeti Oblakoder shvatit će da zapravo nije. Da, u kontekstu toga da ono što je i Milena rekla da nekako okej, postoje, dakle, određene, postoji etički kodeks koji prosto moramo poštovati bez obzira da li smo omladinski mediji ili nismo omladinski mediji, postoje određene forme i, ne znam, pitanja koja moramo da ispoštujemo, bilo da se bavimo novinarstvom, kojim god, dakle. Tako da, u tom kontekstu mislim da je samo kod obraćanja mladim ljudima bitno na kojem način im nešto prezentujemo i s druge strane šta želimo da im kažemo. Ono što je bitno kod mladih ljudi je da mediji se ne bave mladim ljudima. Dakle, bave se mladim ljudima ukoliko su u pitanju genijalci ili ukoliko su u pitanju, osnovno rečeno, vandali. Dakle, mi ignorišemo ceo taj spektar između i ono što mi u stvari želimo i zašto je nastao naš magazin je da pokrijemo ceo taj spektar mladih ljudi o kojima se ne govori. Dakle, bilo da su u pitanju, ne znam, mladi neafirmisani umetnici, mladi sportisti koji nisu, ne znam, Novak Đoković ili njegov brat i tako dalje. Tako da mislim da je samo tu ono što je zapravo bitno u tom sadržaju, a to da je, mislim, kao javni interes, uvek postoji taj javni interes u svemu tome i način komuniciranja sa mladim ljudima u kontekstu toga na koji način, mislim, da li se poštuju osnovni novinarski postulati, kodeks i slično, prosto tu ne postoji kompromis u vezi sa tim stvarima, već je više taj možda i, ne znam, tipa vizualni isto pristup, na koji način im pristupamo, to je ono što si, eto, i ti pomenula, kogod je čuo možda i za, ne znam, Oblakoder, zna da mi poprilično negujemo i naš vizualni identitet. To je jedna od, ajde da kažemo, caka, kako, ne znam, da više privučemo mlade ljude. Ali, dakle, ne u kontekstu bilo kakve vizualne manipulacije, već samo prosto estetski lepo upakovanog sadržaja, da tako kažemo. U određenoj estetici, naravno. I sad, naravno, kad pričamo o javnom interesu, kad pričamo o vestima i dezinformacijama, ja sam vrlo protiv korišćenja termina lažne vesti, a i svi koji se tom oblašću bave, dolazimo nužno do nezavisnog novinarstva. I u najavi ovog događaja kao jedno od pitanja stoji da li je nezavisno novinarstvo utopija. I mislim da bi možda bilo dobro da popričamo o tome da li imamo nezavisno novinarstvo. I ako je vaš odgovor pozitivan, moje podpitanje je po koju cenu? Da, mislim... Jako je teško, moram da kažem, teško je odgovoriti na to pitanje, iako na prvi pogled deluje lako. Zavisi u odnosu na šta postavimo nezavisnost. Ako postavimo nezavisnost kao neku kategoriju, dakle, ako je medij nezavistan od političkih struktura, pozicije moći, bilo koje vrste, da li finansijskih pozicija moći ili političkih, društvenih, to je jedna stvar. Međutim, često se nekako izjednačavaju pojmovi nezavisnosti i objektivnosti, sa čim ja imam problem. Dakle, ili još gore, izvini, neutralnosti. Neutralnosti, tako je. Tako da to su nekako te neke sive zone koje su dosta problematične, pre svega zato što ako pričamo o javnom interesu, a da postavimo da je jedna od glavnih funkcija medija izveštavanje u javnom interesu, svaki medij je nekako zavistan od vrednosti koje propagira. Te nekako ja ne bih postavljala nezavisnost medija kao neku a priori vrednost medija, pre svega zato što vrednosti koje taj medij zastupa neminovni ljudi koji u njemu radi, ljudi koji javno pišu, izveštavaju što god, za taj medij su itekako zavisni od nekih svojih vrednosti društvenih i političkih. Ali ono o čemu pričamo najčešće kad kažemo nezavisni mediji, mislimo nezavisni od pritisaka. I u tom smislu, dakle, znamo, moguće je tako novinarstvo i ono postoji, ali se vraćam na ovo po koju cenu i zašto oni mediji koji su najnezavisniji od pritisaka zapravo su u najnepovoljnijem finansijskom položaju na ovom tržištu u Srbiji? Pa naravno, zato što da, ako definišemo usko, nezavisnost medija usko kao nezavisnost od, kako smo rekli, pritisaka političkih i finansijskih, vrlo je jasno, ako samo pogledamo neki landscape najčitanijih i najuticajnijih medija, to su mediji koji su pre svega komercijalni, te stoga zavise, njihov oglasni prostor zavisi od s jedne strane kompanije i privatnog sektora, a sa druge strane ti isti mediji dobijaju novac od države, te su i tekako zavisni čak i finansijski, čak i od političkih struktura. Te tako, naravno, nezavisni mediji su u jednom, prosto to je nekako opšte mesto, te mi se čini da nema potrebe ni to posebno naglašavati, ali verovatno i moramo da kažemo da nezavisni mediji koji su zavisni od svojih vrednosti jesu u jako teškom finansijskom situaciji zato što su prosto primorani da se finansiraju isključivo projektno i da traže alternativne načine finansiranja. I da samim tim i dopiru do manjeg broja čitalaca nego ovi mediji koji su mnogo čitani, a zapravo, profesorka, ako su nama u zemlji ili na ovom tržištu, u regionu, nije mnogo drugačija situacija u okruženju nego što je kod nas. Najposećeniji, najgledaniji, najčitaniji oni mediji koji su M zavisni od političkih uticaja, M raspolažu ogromnim količinama novca, M su, ajde reći ću, mada preoštro zvuči, glavno oruđe u propagandi i manipulaciji. Šta nam to govori o nivou medijske pismenosti i gde je zapelo, pa mi nemamo u suštini kritičku javnost u onolikom broju kako je to slučaj u nekim drugim zemljama, recimo. Da. Prvo, ako dozvolite, ne bih abolirala ni jedan medij u odnosu na vrednosti koje propagira. Svi mi biramo. I mediji biraju. I mi biramo šta ćemo da čitamo, gledamo i slušamo. I ako ćemo na taj način meriti zavisni, nezavisni i tako dalje, onda ćemo doći do onih čuvenih spiskova i ne znam čega. Suštinski, opet pozivam na profesionalizam i mislim da je to osnovna mera vrednosti u odnosu na koju svi možemo i svi mediji mogu da se izmere. Ne znam da li pratite kolumne našeg književnika Svetislava Basare, on je juče, prekjuče imao jednu kolumnu u kojoj je baš sticajem okolnosti govorio o ovom o čemu mi govorimo i iz koje zapravo proizilazi jedan jednostavan zaključak, malo je nešto i do nas. Zašto mi se ne pretplaćujemo na te medije koji će nam ponuditi zdravu analitičku misao? On tu navodi naša 3 renomirana news magazina, Nin, Vreme, Nedeljnik. Zašto mi na taj način ne podržimo kritičku misao, dobru analitiku, dobro istraživanje? Skloni smo da primetimo da ovi truju, da su oni grozni i lepo je što nam postoje ova recimo 3 news magazina i možda jedne dnevne novine na koje možemo da se oslonimo u tom nekom kontekstu, ali sa druge strane nismo spremni da se pretplatimo, nismo spremni da kupimo, nismo spremni, dakle, i sebe na neki način da uložimo i na taj način podržimo ono čemu težimo, za čim vapimo, što želimo. Pa onda se stvarno čovjek mora zapitati da li mi to stvarno želimo. Ili negde ova totalna anestezizacija, ovaj medijski galimatijas, ovo neko sveopšte sagorevanje odgovara negde nama. I to je to. Nismo dovoljno medijski pismeni da primetimo šta je iza vesti. Nismo dovoljno medijski pismeni da primetimo šta je naš suštinski interes. Nismo dovoljno razumeli da mediji samo rade svoj posao. Mi od nacionalnih medija ne možemo očekivati nacionalnu politiku. ali s druge strane možemo proveriti sve što su nam ponudili u građanski orijentisanom mediju, pa pronaći gde smo mi u tom odnosu, šta je tu balans, šta je to što nas tera da tragamo za novom informacijom, za novom idejom, da proverimo ono što vi fantastično radite. Dakle, kao društvo smo zaista na niskom nivou medijske pismenosti, kritički orijentisane medije doživljavamo kao nečije ili ovakve ili onakve. Između ostalog i zbog toga što to zahteva ne samo intelektualni napor, nego to zahteva i da malo zavirimo u sebe, pa da negde i primetimo koja nam to znanja nedostaju, zašto bismo trebali da se založimo, šta bi još to trebalo da naučimo. Ne idu nam na ruku škole, ne ide nam na ruku društvo u celini, iako je onoliko pokreta za medijsku pismenost u našem društvu, na svakom koraku, tako reći, ali idu nam na ruku škole poput ove naše, koje neguju kritičku misao, kritičko mišljenje, koje su dobar ambijent za razgovor o tome. Idu nam na ruku tribine poput ove, vaš fantastičan medij koji moji studenti obožavaju. Ja sam za Oblakoder čula zahvaljujući mojim studentima. Dakle, ima načina, može se do toga doći, ali nam treba nešto i zajedničke volje da do toga dođemo. Marija, dve smo sada reči čuli, trovačnica i ambijent zapravo u kom smo, i dok je recimo nedavno, nažalost, moja baba umrla verujući da naš jedan od najistaknutijih opozicijalnih lidera duguje, ne, pokrao je 619 miliona evra, iako nije ni uhapšen, ni ne postoji optužnica protiv njega, samo medijska hajka. Sa druge strane, imamo mlade ljude kojima se, čini mi se, manipuliše u ovom prostoru digitalnih platformi, pa tu imamo uticaje, ja ću reći negativne, a mislim posle možemo u diskusiji sa publikom i da vidimo, u rasponu od, ne znam, Jordana Petersona, Andrea Tatea, domaćih youtubera poput Bake Praseta, do YouTube kanala čija imena s obzirom na strukturu publike ne vredi ni da navodim, ali mislim ljudi iz Srbije znaće kad kažem Srbin info, onda Teša Tešanović, zaboravila sam kako zove kanal, dakle koji su prostor za širenje mitomanije, toksičnog nacionalizma i teorija zavere. I dok su stariji u zamkama manipulacije tabloida, mladi su u ovom krugu koji sam opisala i kako ih izvući odatle ili prosto treba pustiti i čekati da, ne znam, dođe do nekog sazrevanja, prerastanja toga. Teško pitanje. Da, pa meni se čini da svakako mladi ljudi danas, ok, generalno znamo da su mediji dosta širi pojam, da i danas nekako se i različito mladi informišu, ali ono što je nekako meni uočljivo u poslednje vreme i kada gledam i neku svoju generaciju i naročito ljude mlađe od sebe, čini mi se da oni mnogo više pažnje posvećuju upravo tome, na primjer, ko je šerovao, objavio neku vest, dok manje obrate pažnju na sam izvor vesti. Dakle, u smislu, bilo da je, ne znam, koji god ili tabloid ili čak i nezavisno novina objavio, mislim da će oni više da obrate pažnju da li je to ripostovao i da li su to pronašli kod svojih, ne znam, prijatelja ili, ne znam, nekoga kome se dive ili šta god, nego dakle na sam izvor. E sad naravno da imamo, mislim kao znamo da je sad porast i youtubera i tiktokera, ja se ono ne znam koji bi odgovor bio na to kako da nekako sprečimo mlade, sem po meni u kontekstu, ne znam, obrazovanja, mislim kao od starta, eto vi ste pomenuli, mislim i tu medijsku pismenost koja je verovatno neophodna i da se uvede i u škole, da se neko i kroz to formalno obrazovanje dosta više uče mladi ljudi da nekako kritički i analitički posmatraju stvari. Mislim da je i to ono što je dosta bitno i kada eto i govorimo i ne znam i o toj medijskoj pismenosti i o svemu, mislim čak i verovatno ovde nekako mislim da uvek su to neki onako bablovi, ili da se izrazim na našem jeziku, baloni, odnosno mehuri, u kojima nekako mi obitavamo i često nismo uopšte ni svesni šta je sa one druge strane. Tako verovatno i ja, koja se obraćam mladoj publici, nisam dovoljno svesna koji je raspon u stvari mladih ljudi. Postoje brda istraživanja koja govore da koliko, na primjer, desna ideologija jača u poslednje vreme, to po meni ide i u prilog tome što si ti pomenula, mislim, mizogine, youtubere i persone koji propagiraju razne grozne ideje, tako da mislim da je nekako sve to dosta povezano. I da, ne znam, eto ono što bih ja isto rekla, dakle, je osim tog, ajde da kažemo, kao formalnog obrazovanja i nečega na što verovatno mi ne možemo trenutno da utičemo, konkretno mislim kao, ne znam, nas četiri ovde, ali mislim da je bitno da se konstantno nekako probija taj mehur i da pokušavamo da neko što više dopremo do tih mladih ljudi, da im u stvari ukazujemo na to, a ne da to ostane nekako u domenu toga da roditelji zabranjuju deci da gledaju kanal, ne znam, Bake Praseta, ili toga da, ne znam, neka nevladina organizacija organizuje tribinu na kojoj će vrlo verovatno doći opet ljudi koji će nekako saznati za to, ali verovatno zato što su na neki način već u toj priči. Mislim, dosta je onako to sad isto široka tema na koji način razbijati te mehura, ali eto, koji god da znate, radite to makar i na tom nekom, eto, mikronivou. Možda profesorka ima neko bolje rešenje. Ne, mislim, onog moment kad budem imala dobro rešenje, bit ću toliko bogata da uopšte neću ni biti ovde. Suštinski, sve je to o čemu mi govorimo, deo miljeja u koji su nas mediji gurnuli. I ovo pasivni posmatrač ili aktivni učesnik, taj mladi svet je u stvari, oni su aktivni posmatrači i pasivni učesnici. Živeći u tim svojim čaurama, mada svi mi živimo u nekim svojim čaurama, da se razumemo, mi se večeras ovde svi odlično razumemo, to je naša mala čaura, svi ti ljudi su zapravo osuđeni na tu na jedan novi lik koji mediji nude. To više nisu heroji u znanju, heroji u uspehu, heroji novinari, istraživači. To su sad nekakvi mučenici koji se nešto snalaze na ovaj ili na onaj način i u suštini i to mladom čoveku, a naročito njihovim roditeljima, se mnogo lakše poistovetiti sa takvim likovima, ličnostima, sa tim ambijentom, nego sa ljudima koji istinski imaju svoj habitus kojeg se drže i jednostavno ne dozvoljavaju da ih niko gurne i pomeri. To je to na čemu bi mi trebalo da radimo. Mediji su učinili da se mi više ne čujemo. Jedna od osnovnih stvari u medijskoj pismenosti, o kojoj se najmanje govori u medijskoj pismenosti, jeste ta veština slušanja, umetnost slušanja. Pogledajte, mi se slušamo, mi razmenjujemo ideje, mi razmenjujemo misli, pa i kad se ne slažemo, mi se slušamo. E, toga nema danas. I prosto, kako koja generacija dolazi, ona je sve više naviknuta na to da je sasvim okej, da se kreće u tom svetu u kojem ne mora nikog da sluša, ne mora nikog da čuje, bira svoj ambijent i to je ta lažna sloboda kojoj smo izloženi. Sad me nemojte pogrešno razumeti, ne zalažem se ni za kakvu vrstu cenzure ili nešto slično tome, nego se prosto zalažem za to da je potrebno da znamo osnovna pravila funkcionisanja medija i konteksta kompletnog u kojem se mediji kreću, a u tom kontekstu, kada je u pitanju ova naša priča, odavno nema nevinih. I to je upravo na tragu mog sledećeg pitanja koje je, Milena, baš za tebe, a i na tragu naziva ovog razgovora, dakle pasivni posmatrač ili aktivni učesnik. kako možda i ovo aktivni učesnik može da skrene u pogrešnom pravcu kada medijske pismenosti nedostaje, a zapravo hoću da te podsjetim na jedan primer koji smo imali relativno skoro ovde. Dakle, kada fact-checkeri provere neonacističku prošlost bataljona Azov i objave tekst o tome, a onda čitaoci koji žele da budu aktivni, odnosno da promišljaju, napadnu taj medij tvrdeći da je protiv Ukrajine, iako taj sadržaj sadrži isključivo činjenice i stavlja ih u odgovarajući kontekst. I niko od novinara, niko od medijskih profesionalaca nije tome ništa zamerio, ali angažovana javnost jeste. I gde smo onda, kada i sa ovim mislećim delom javnosti imamo problem nerazumevanja fact-checkinga? Pa da, pre svega postoji jedna stvar zbog čega je, da kažem, i propaganda i dezinformacija, zbog čega su tako uspešne. I sad postoje razne tehnike, razni su načini dezavuisanja i dezinformisanja javnosti, ali jedna je neko ko čini se konstanta, a to je da svi mi vrlo lako možemo da poverujemo ili možemo da poverujemo u neku laž, dezinformaciju, manipulaciju na kom god nivou, ako u neku ruku se slaže sa našim viđenjem. I to je jedan jako opasan teren zbog čega su uopšte dezinformacije kako na društvenim mrežama, tako i u onome što zovemo tradicionalnim medijima vrlo uspešne. To je ona osnova, čini mi se, osnova manipulisanja javnosti, a to je da se građanima ili publici koji god na vrlo jasan način plasiraju informacije koje u njima bude neku emociju. Ili bude emociju sa jedne strane ili im podilaze u tim stavovima, dakle plasiraju im tačno ono što žele da čuju. Kad je u pitanju fact-checking kao takav i ta neka građanska javnost koju misleća, ajde nećemo je zvati građanska, možda je malo tendencijozno da je zovemo misleća, kada i ona sama posumnja u neke dobre namere fact-checkinga, pa mislim da je jedna od stvari je, čini mi se prvo, da mi svi ne čitamo sadržaj od početka do kraja. To je prvo jedna stvar, pa i mi koji se na kraju krajeva i bavimo medijima i koji mislimo o sadržaju, neko ko pročitamo samo jedan naslov ili pogledamo fotografiju i na osnovu toga, pa nemamo vremena. S jedne strane nemamo vremena, s druge strane obasuti smo sa toliko sadržaja sa svih strana da mi ne možemo sve i da hoćemo, mi ne možemo tu količinu informacija, dezinformacija, najrazličitijeg sadržaja uopšte da primimo i da ga zaista kvalitetno pročitamo od početka do kraja. Te tako rasuđujemo samo na osnovu nekih prvih inputa koje dobijemo i to pre svega stvara neku vrstu, kako kažem, zbuna i pogrešne impresije. To da ja verujem da nekako mi koji se bavimo proverom informacije, proverom sadržaju uopšte u digitalnom prostoru, jesmo u ovom našem lokalnom kontekstu neka vrsta novine, da tako kažem, iako recimo Istinomer konkretno postoji već 13 godina, ali ljudi se uhvate, dakle, ako pričamo o tom primjeru, kada je neka misleća javnost relativno optužila fact-checkere za relativizaciju nasilja u Ukrajini, prosto se radi o tome da nisu pročitali vest od početka do kraja i da nisu videli da se konkretan tekst, konkretna objava odnosi na vrlo konkretnu tvrdnju sa društvene mreže koja je netačna. Već su to, jel te, iskoristili za nekakav, ali meni se i dalje čini da ipak, vratit ću se na početak ovog odgovora, a to je da sve što pročitaju, ako im se nekako kocke uklapaju u neki već njihov stav, vrlo lako donose zaključke, a naročito društvene mreže su posebno opasne jer funkcionišu po jednom principu mase. Pa tako nekako kada vidite da neko vama blizak nešto ima neki stav na određenu temu, vrlo lako se povedete time, te tako i vi bez ikakvog promišljanja klizav je teren gde možete da zaključite nešto samo na osnovu toga što ste videli kod nekog drugog. I ta masovnost onda izaziva jednu emotivnu prebojenost zapravo našeg doživljaja činjenica, odnosno načina na koji primamo činjenice i tu naravno da dolazimo do problema. Kad smo već kod problema, pomenuli ste izveštaj Evropske komisije, ali ono što je, čini mi se isto važno nekako da stavimo u kontekst, jeste zapravo činjenica kad pogledamo istraživanja da je stav mladih prema Evropskoj uniji ili prema članstvu ovih naših zemalja Zapadnog Balkana prema Evropskoj uniji vrlo emotivno prebojen, međutim nema mnogo, čini mi se, izvora gde mladi mogu da se informišu o tome šta je tačno Evropska unija, da li se mi odričemo, ne znam, dela suvereniteta u ime, a za uzvrat dobijamo nešto drugo ili sad dalje, da ne sugerišem. Ja u svakom slučaju pitanje za sve tri, ali Marija, ajde krenemo od tebe, kako mladima približiti šta je tačno Evropska unija, pa da taj njihov stav o Evropskoj uniji ne bude emotivno obojen i da odlučujući faktor bude, na primjer, oni su nas bombardovali, što i nije baš do kraja tačna tvrdnja. Da, pa, da, to sam i malo pre pomenula, mislim, verujem da tu nekako dosta faktora utiče, naravno, ok, i to što sami mediji plasiraju, ali i generalno uopšte politička klima u našoj zemlji, zato nekako i nije iznenađujući stav da već godinama unazad, konkretno par godina, i mislim da je baš to istraživanje i radila krovna organizacija Mladih Srbije, i nisam sad sigurna koje su brojke u pitanju, eto mogla sam to da nađem, ali verujte mi na reč, da zaista mladi ljudi nekako sve manje zapravo pokazuju, mislim, kao naklonost, podršku, kako god, da to nazovemo, Evropskoj uniji. Tako da mislim da je to nekako i u kontekstu generalno političkih dešavanja, mislim prosto naše političke pozicije, našeg odnosa prema Zapadu, prema, ne znam, Rusiji i ostalo, ali naravno, ok, i uloge medija. Mislim, nekako poprilično je kompleksno i pitanje i ono što i jeste de facto jeste da nekako, naravno, svaki, ajde da kažemo uslovno rečeno, medij koji nije prorežimski i čim se bavi bilo čime što je, ne znam, u vezi sa Zapadom ili sa, mislim, kako god, nekako karakterišemo ga odmah to kao američki, kao zapadnjački, kao izdajnički. NATO mediji. Tako je. Tako da, eto, ne znam, nisam sigurna šta bi nekako, na koji način da im približimo sem kroz neke prosto pozitivne primere. Mislim da je to generalno put do mladih ljudi, da nekako što manje imamo agresivan pristup. Mislim da je to jako bitno i mislim da prosto je to neka stvar i sa različitim aktivističkim stvarima, također i sa nekako medijima, jer mislim da dosta često pravimo grešku jer polarizujemo stvari. Ako niste njihovi, onda ste naši. Ako niste naši, onda ste njihovi. Nije uvek tako. I nekako mislim da je i to onako dosta bitna stvar, da prosto pokažemo im nekim pozitivnim primjerima, mislim kao i, ne znam, tekstovima, da ne mora sve uvek da ima tu taj neki atak i tu neku, ne znam, agresivnu napadačku konotaciju, što mislim da se generalno stvorilo u našem društvu i to mislim i u medijima i mislim kao generalno posmatrano i na aktivističkom i na svakom drugom planu. I sad, profesorka, pitanje pridruživanja Evropskoj uniji u paketu, naravno, sa pitanjem odnosa Kosova i Srbije, odnosno Beograda i Prištine, je zapravo ključno političko pitanje broj 1 ovde već mnogo decenija zapravo, ali od 2000, taj 22 pune godine. A šta god da bude krajnji ishod tog procesa, on će se odraziti pre svega na mlade, jer su oni budućnost, a opet do njih informacije o tome šta sve to tačno znači ne dopiru. Kako dopreti do mladih kada je reč o pridruživanju Evropskoj uniji prosto kao fenomenu, bez vrednostnog određivanja da li je to dobro ili loše. Naprotiv, sa namerom da sami zapravo procene šta misle o tome. Da, da, upravo ste. Ponekad se i meni čini da smo mi matori svesni koliko je to, o kakvim se vrednostima radi i koliko je to važno, zato što smo imali privilegiju da uživamo u svemu tome onomad pre sveg ovog karambola koji se dogodio na ovom prostoru. Da. I vidite, 22 godine, to je, koliko je to generacija. I ljudi sa 22 godine su uveliko odlučili šta hoće i šta žele da budu. I pogrešno bi bilo reći da smo mi njih sada nešto izgubili u tom nekom smislu. Ne, nismo. Ali nismo im ni pružili šansu da sami odluče. Mediji su odlučili za njih, prateći odluke institucija kojima opet nije, sa kojima nismo načisto, ni koje su odluke, ni šta oni tačno žele. E pa, propitivanje tih odluka, propitivanje tih institucionalnih stavova, istraživanja, analize, nuđenje takvih tekstova, uključivanje mladih ljudi u takva propitivanja, analize i tako dalje, negovanje kritičke misli, kritičkog odnosa, znači ne kritizerstva, ne sad sve ovo ne valja, a samo je ono dobro, nije, i u onom najboljem ćemo pronaći neko zrno koje nije tako savršeno. Ali, dakle, stvaranjem tog ambijenta u kojem neće predominantna biti ta urednička atmosfera, nego će biti zdrav razum, kritički odnos, činjenice, argumentacija, legislativa, provera, poređenje, analogije, putovanja, druženja. Dakle, to su sve koraci koji mogu pomoći mladom čoveku da zastane i da kaže, aha, da vidim da li je baš tako kako mediji dominantno govore, ili makar ovi najglasniji mediji, ili makar ovi koji dopiru do mene. 90% mladih, prema onom istraživanju iz 2018. nisam stigla da potražim novije istraživanje, 94% mladih se informiše putem društvenih mreža. Znači, to su već iz 1000 puta iz konteksta istrgnute informacije. To, dakle, tu o pravom informisanju govora nema. Pa, a ovakvi tradicionalni mediji kakvi su, oni su zaista odbojni mladom čoveku i potpuno razumem zašto su. A niko mlade ljude ne uče da se usmere prema, recimo, dobrom news magazinu, gde će naći analitički tekst s kojim ne moraju da se slažu, ali vidjet će kako se postavlja analiza, istraživanje i tako dalje, pa će sebi stvoriti ambijent iz kojeg će moći dalje da krenu. Ja pametnijeg odgovora nemam, pitanje je izuzetno složeno, ali znam da u tom smislu dužnost svih nas koji se srećemo s mladim svetom zapravo jeste, to nam je suštinski dužnost. I Milena, da zaokružimo ovu priču o EU pa da prepustimo reč publici. Koliko često da biste proverili neku informaciju koja se pojavila, morate da zovete različite institucije u Briselu, Strasburu ili već, mislim, gde god. Ironija je što nama čak mnogo češće odgovaraju te institucije iz Strasbura, Brisela ili koje god, nego naše institucije koje su nam uvek, jel te, prva adresa, logično, kako bismo provjerili neke informacije, međutim one nas ignorišu. I nekako nama, mislim, da kažem, rastužimo se, jer tako pre dobijemo nekog službenika u nekoj Nemačkoj, Francuskoj, Briselu, nego neku službu iz bilo koje naše institucije. Ali ja bih se samo vratila na moment na ovaj izveštavanje u odnosu na Evropsku uniju, dakle, organizacija Crta, čiji je Istinomer zapravo deo, bavimo se i medija monitoringom već poslednjih ne znam koliko godina, pratimo izveštavanje najuticajnijih i televizija i štampe i portala i sa druge strane periodično imamo ispitivanje javnog mnjenja, te tako ukrštamo podatke sa jedne i sa druge strane. Naši mediji, domaći najuticajniji mediji, a to se preliva dalje i na društvene mreže, su već godinama izrazito izveštavaju u izrazito antizapadnom narativu. Dakle, nekada su manje više proruski, ali izrazito su antizapadni, a istovremeno ispitivanje javnog mnjenja nam govore da su stavovi građana izrazito antizapadni. Dakle, sve drugo se menja, ali to je konstanta da su stavovi antizapadni i anti-EU. Ono što je interesantno, da u tom samom izveštavanju sa tim izrazitim antizapadnim narativom nema kritičke misli, ono što profesorka kaže, već se isključivo ide na emociju, dakle na stavljanje naših građana u poziciju žrtve. Dakle, nema preispitivanja kritičkog o nekim odlukama Evropske unije, recimo, ili bilo čemu. Nema čak na nivou, dakle, neke, da kažemo, eto, kritike, već isključivo na nivou emocije. A sada mikrofon prepuštamo vama i tu smo otvorene za diskusiju. Moje pitanje je vezano za izvještavanje oko EuroPride-a, pošto ono što smo mogli da primetimo tokom EuroPride-a jeste čitava ona priča o NATO Pride-u, o tome kako na svakim medijima, pored LGBT ljudi koji su tu bili, to su bili homofobi, čije misli su bile plasirane na društvo. Kako možemo da izbegnemo tu neutralnost medija, a da mediji zapravo ostanu neutralni? To je još jedno kao pitanje. Kako možemo bolje da informišemo mlade oko EuroPride-a i oko čitavog LGBT ljudi, kada smo mogli da vidimo u Komsovom istraživanju pre par godina kako, na primjer, u Čačku 50% mladih je protiv LGBT zajednice u njihovog postojanja. I također, znam da je ovo gomila pitanja, ali, na primjer, u izvještavanju o trans ljudima. Ni u jednom trenutku nisu pozvani trans ljudi na diskusiju, već samo, na primjer, najveća ženska organizacija za ženska prava, Ženska Solidarnost, izbacuje stvari o detranziciji i gender critical movementu, kao njihovom manifestu. Kada je reč o Ženskoj solidarnosti, tradicionalni mediji ne daju mnogo prostora za stavove o trans temi. Samo bih se osvrnula na to, na položaj trans osoba. Dakle, vrlo zbog prosto strašnog pritiska pod kojim žive, po bezbednost njihovu, teško trans osobe, osim par onih koje stalno viđemo u medijima, dovesti ih pred kamere. Ovo pričam iz svog iskustva, nekoga koji ima vrlo korektne, profesionalne odnose unutar trans zajednice, pa opet treba mnogo ubeđivanja da osim par osoba koje stalno viđamo, nekog drugog, da se čuje nečiji nov glas ili da se promoviše neka nova osoba, dovesti pred kameri i prosto izložiti je zaista opasnosti. Hoćete da se osvrnete na još nešto od ovoga što je bilo? Ja bih samo još dodala da po mom profesionalnom uverenju homofob nema šta da traži u studiju kada se govori i o LGBT pravima i o EuroPride-u. Ova zemlja ima zakon o zabrani diskriminacije, kad pozoveš homofoba, kršiš zakon o zabrani diskriminacije, odnosno otvaraš njemu prostor da krši zakon. Plus, kogod se buni protiv Prajda, buni se protiv garantovanog prava na okupljanje koje nam garantuje Ustav. Znači, ljudi koji namerno krše zakon, ljudi koji namerno krše Ustav, ne bi trebalo da dobijaju prostor u medijima i to je ta lažna neutralnost o kojoj smo malo pre pričali. Neutralnosti i objektivnosti se upravo ovo što kaže Jovana vrlo često na kraju krajeva krši zakon. Ali baš ako uzmemo, možemo baš da se poslužimo primjerom EuroPride-a i tih homofoba, naši tradicionalni mediji su u tom slučaju konkretnom pokušali nešto što se zove objektivnost. EuroPride se zapravo dešavao poklopilo se sa dešavanjima, sa najavama medija i najavama zvaničnika, odnosno predsjednika države i njegovih bliskih saradnika o stvaranju nekakvog srpskog bloka. Ne znam da li ste to ispratili, pa sada nekako, eto, Srbije se nalazi sa svih strana u nekom rascepu, pritiskaju je sa svih strana, a mi želimo da vodimo nekakvu srpsku politiku, šta god to značilo, jel te niko nam na kraju nije objasnio šta je srpska tačno politika, ali su mediji onda taj događaj, odnosno EuroPride, iskoristili kao povod za jednu manipulaciju, odnosno kako bi doprineli toj tezi da nama, eto, treba srpska politika. Pa su onda predstavljali, jel te, sa jedne strane imamo pritiske Zapada, predstavili su taj događaj kao borbu dva ekstrema koji dolaze sa istoka i sa Zapada. Pa nas tako Zapad pritiska, šalje, jel te, homoseksualce da nam sad tu remete neki naš mir i bezbednost, a sa druge strane Rusija nam šalje ove litijaše i homofobe koji hoće da nas ugroze sa te strane. Te tako, ja bih tu vrlo uzela sa rezervom, jel te, tu neutralnost koju su naši mediji upravo pokušali da nam poture kao neprikosnovenu vrednost. I tu je medijska pismenost nešto na što se mora računati ako hoćemo da razumemo ove stvari. Dakle, svaka vrsta zloupotrebe i manipulacije, a ovo što se događalo sa EuroPrideom je najeklatantniji primer manipulacije i zloupotrebe, krije i zapravo pokriva nešto. Sad, da ne zvučim kao teoretičar zavere, ali objektivno zaista pokriva nešto. I medijski pismen čovek će vrlo lako, vrlo brzo, jednim ovlašnim pregledom portala tog dana videti šta se sve pokriva. I automatski će svaki drugi osjećaj prema tom EuroPrideu potisnuti, čak i ako ima negativan osjećaj ili šta god, jer će mu biti jasno da je to izmanipulisana priča, priča kojom se pokriva nešto, ne znam, nečiji interes, da mi sad ne odemo predaleko u politiku, ipak smo... Imam odličan primjer i na fakultetu, ali suštinski... Medijski pismen čovek će vrlo lako primetiti o čemu se radi. Vidite, do ove godine smo mi imali relativno mirne prajdove. Par poslednjih... Tako i od 2019. znamo da će EuroPride biti u Beogradu. Da, i relativno mirne prajdove smo imali, šetali najnormalnije, bez, ne znam, nekakve tenzije, straha i ne znam čega, da bi ove godine odjedanput to sve dobilo dimenzije koje je dobilo. E, to je zapravo takođe deo medijske pismenosti. Neodvojiva je od bilo kojeg segmenta društvenog. Da, kada je reč o ovome, dakle, u principu to je tehnologija spina o kojoj pričamo. Najeklatantniji primjer je bio pre 4 godine, nadam se da će se neki među vama setiti, vesti da vlasnik televizije Pink, Željko Mitrović, u reality zadruga uvodi bebu, da će biti beba u zadruzi. Sećate toga? E, pa se ispostavilo da nije beba ljudska beba, nego da je majmunča u pitanju. Dakle, nedeljama su svi tabloidi brujali o tome, čak i mi koji smo ozbiljni smo se raspitivali kod stručnjaka, socijalnih radnika, pedagoga i tako dalje. Za to vreme Srpska lista, odnosno ovaj ogranak SNS-a koji deluje na Kosovu, je pravio koalicijnu vladu sa vladom, sad ne mogu se setim da li Haradina ili Tačija u to vreme, i to je bila informacija koja je morala da prođe ispod žita i zato smo dobili vest, lažnu vest, dezinformaciju o bebi u zadruzi. Izvinite, mislim, ja sam volontirao na EuroPride ove godine i bila sam u Pride Info centru kada je pokreao protest i bukvalno smo se svi plašili za naše živote. Mislim, po prvi put je policija zapravo nešto uradila na zaštiti, što naravno nije bilo dovoljno, jer su posle bili napadani Albanci i Nemci na ulici, ispred kordona policije, ali mislim da je... pojavljivanje Boška Obradovića i drugih desničara i homofoba i transfoba na medijima doprinelo zapravo povećanje mržnje ove godine na EuroPrideu. Apsolutno. Poštovanje, voljela bih ukoliko mogu da dobijem odgovor od sve četiri na ovo pitanje. Pričamo da je medijska pismenost izuzetno važna i tu nema govora. E sada, moje pitanje je ovako. Učimo mlade medijskoj pismenosti i sada neko dođe kući i njegovi roditelji nisu medijski pismeni. I sada, mladi se uče jedno, onda dođu kući i sada do neke godine, do nekog uzrasta, normalno je da roditelji u životima svakoga od nas imaju uticaj. Pa je li to onda sad Sizifov posao? Kako mladi da se izbore sa tim uticajima? Dobro da vam kaže kako se bore moji studenti. Dolaze puni uticaka na svaki sljedeći čas medijske pismenosti. U početku su to prilično burne svađe i u kući i u komšiluku, ali pa čak i u društvu. Međutim, vremenom je taj krug sve širi. Dakle, potpuno sa sigurnošću mogu da kažem da to nije Sizifov posao. To je težak posao i to mora da bude vrlo organizovan posao i strateški postavljen posao, a od toga smo mi relativno daleko u ovom trenutku, ali sigurno uspešan posao. Uz puno truda uspešan posao. To je sad moje mišljenje, ne znam šta koleginice kažu. Ajde, da, mogu ja. Pa da, ja se slažem sa profesorkom u kontekstu da mislim da nije Sizifov posao i da prosto mora dobro da se nekako to i promisli i strateški osmisli. Mislim, neko iz mog ličnog iskustva i kao borbe sa roditeljima na različite teme, nekako čini mi se da i mi roditelje na neki način učimo. Mislim, prosto i to je onako jedna... Mislim kao lepa, ali ružna stvar. Tako da, eto, mislim da je prosto nekako obostrana komunikacija, jer ne možemo, niti je zdrav odnos u kome su roditelji autoritet kome isključivo verujemo, niti mislim da prosto, mislim da i deca i da roditelji trebaju da dopuste prosto i svoje deci, mislim kao da dobiju informacije da ih i oni uče. Mislim, naravno da to sad ovako, kad kažem, zvuči veoma idilično i da nije uvek tako, ali ne znam, mislim, eto, da prosto ta neka dvosmerna komunikacija i da prosto nekako mladi ljudi dobijaju uticaje zaista sa raznih strana i mislim da već u nekom periodu, to već sad kao negde više govorim iz nekog ličnog iskustva, nisam sad sigurna da li je prosto uvek tako, ali da nekako već u nekom momentu počinjemo da pravimo distinkciju između toga gde u stvari naši roditelji greše, a gde ne. Mislim, prosto, tako i kao ne samo sa medijskom pismenošću, verovatno ćemo se tako susresti i ne znam, kada učimo istoriju i ne znam, dođemo i kažemo, mislim, kao neku informaciju, verovatno će naši roditelji zastupati određenu, mislim, određen stav, ne znam, da li je trebalo u udžbeniku iz istorije da piše ovo ili ono. Mislim, prosto, kao ljudi uvijek imaju određene stavove i vrednosti, tako da mislim da se i medijska pismenost u tom kontekstu ne razlikuje puno. Ali to je nekako samo moje lično mišljenje. Oko medijske pismenosti imamo jako puno posla. Jedna od stvari koje radim jeste obuka nastavnika od kako je medijska pismenost ušla u škole kao izborni predmet, odnosno jezik, kultura i mediji i kroz asocijaciju medija radim obuke sa nastavnicima i nastavnicama, odnosno profesorima i profesorkama srednjih škola i ta metodologija po kojoj mi radimo je zasnovana na onoj UNESCO-voj definiciji medijsko-informacijske pismenosti i ceo kurikulum je takav da oni prolazeći i sami kroz to kako da razvijaju svoju medijsku pismenost i kritičko mišljenje, zaista prolaze kroz neku vrstu otkrovenja i prosvetljenja zapravo. Tako da, a taj problem na relaciji roditelji i deca ne bih voljela da nužno vodi u porodični sukob, ali moram da primetim i da nije neprirodan i ovo što je Marija rekla, dakle, on se može desiti na bilo kom drugom polju razlike u mišljenjima, tako da ne mora nužno da bude strašan kao što smo imali 90-ih zaista razdore između roditelja i dece, roditelja koji su podržavali Slobodana Miloševića i dece koje su bila na ulicama zapravo boreći se protiv njega. Pa mislim, meni se čini da je možda, da ne samo kad su mediji u pitanju, već generalno bilo koja oblast društva, politike i društva, mislim, to preuzima, mislim, verovatno je i najteži deo, da kažem, emancipacije ili kritičkog razmišljanja taj kada moramo da se suočimo sa nečim ličnim, a porodica, odnosno roditelji su nešto što je najličnije i mi moramo da se suprotstavimo pre svega tom primarnom autoritetu pre svega, a s druge strane nešto što je utkano u naš identitet, jel te, jer porodice i roditelji su utkani u naš identitet i naše shvatanje društva i stvarnosti. To jeste verovatno najteže kada dođete do neke istine, a ta istina je nekako se kosi sa onim što su vas učili tokom godina i tokom odrastanja. I da, bilo bi idealno kada bi i svi mladi ljudi uspeli i te roditelje da nekako nateraju na kritičko promišljanje, ali sad da budemo realni znamo da se to neće u mnogo slučajeva desiti, ali s druge strane preuzimanje odgovornosti zapravo podrazumeva i tu vrstu hrabrosti, da se suočite i sa sopstvenim identitetom i sa onim što su vas učili tolike godine. To znači biti građani. I možda isto tako i da naučite ono što sam sigurna da vi ovdje prisutni već znate, nema apsolutnih autoriteta. Moja generacija je imala obrnut problem, mi smo u školu, pošto sam ja kroz osnovno školovanje prolazila 90-ih, u vreme najstrašnije one Miloševićeve propagande i moj mlađi brat često zna da kaže nas u školi učili da treba da mrzimo Hrvate. A u kući su nas roditelji učili nešto drugo, ali su nas isto tako učili da u školi ne pokazujemo da se kod kuće priča drugačije, što mislim da nije bilo baš najzdravije držati jezik za zubima, ali ima i obrnuto, dakle kad prosto je kuća mesto gde zapravo učite da kritički razmišljate, a škola vas indoktrinira. Da, to je nekako, rekla bih, možda čak i najčešći slučaj nas koji smo od 90-ih išli u osnovnu školu. Ili imamo još pitanja? Aha, jedno tamo i ovdje videla sam posle. Evo, ja ću da dam prednost nekom od mlađih. Ako hoćete, ovo nema veze. Dobro. Hvala ti. Pa ovako mogu ja, zovem se Ivana Canić i postavila bih pitanje, sad ja sam ispisala čisto da bih sve pokrila, pomenuli se da se mladi najviše informišu preko digitalnih medija, interneta, društvenih mreža, što jeste istina, obzirom da sam i ja ta generacija koja sad ima 22 godine i već proživljava sve to što je aktuelno i smatram da društvene mreže generalno daju prostora da osim kao posmatrači možda budemo i aktivni učesnici, kao što je i tema ove diskusije. Te me zanima kakav je vaš stav po pitanju influencera, na primjer. I imali smo priliku da ispratimo aktuelne događaje na temu nasilja nad ženama, protesti koji su bili povodom pandemije, gdje su društvene mreže dosta uticale na širenje svesti. I naravno tu su i neke druge teme, na primjer vezane za rat, gdje imamo zaista različite strane. I da li smatrate da je to uticalo pozitivno ili negativno na ljude da porade na medijskoj pismenosti i da li to možda otvara još više prostora za lažne vesti, pod navodnicima, i daje mogućnost da svaka ličnost možda i bez nekog kredibiliteta da govori, generalno iznosi svoje stavove samo zato što, na primjer, ima veliki broj pratilaca ili određenu platformu. Kako je vaše mišljenje generalno o tome? Malo je duže pitanje, ali... Pa, mislim, Istinomer se bavi, između ostalog, poslednje 2 godine konkretno i proveravanjem sadržaja baš na društvenim mrežama. Ono što možemo da vidimo je da je među ozbiljnim teoretičarima zavere koji, jel te, plasiraju, mogu da kažem, potpuno izmišljotine, bez ikakvog osnova u realnosti, puno pa tih influencera, ne znam sad tačno, ok, možda ne baš nekog poput Bake Praseta, ali imamo nekoliko tih stranica, a neke od njih su bogami bili i državni zvaničnici, poput doktora Branimira Nestorovića, jako popularnog inače na društvenim mrežama, koji onako plasiraju gomilu dezinformacija, teorija zavere bez ikakvog skrupola, bez ikakvog osvrta na bilo kakve činjenice. Društvene mreže definitivno jesu dale, da kažemo, s jedne strane jesu donele puno prostora za neke za različite glasove, te ih ja ne bih nekako a priori otpisivala, jer u mnogim autoritarnim zemljama gde su mediji pod ozbiljnim restrikcijama putem društvenih mreža mi zapravo dobijamo informacije koje su važne za javnost. Te tako ne bih tim svim građanima koji nemaju, da kažem, koji nisu novinari, ne bih im tako lako oduzela glas i pravo i tu mogućnost koju su putem društvenih mreža dobili da, ako ništa drugo, pa prenose informacije. Ali tu se opet vraćamo na ono što se zove medijska pismenost, a i ono što se zove odgovornost svakog od nas. S jedne strane onih koji koriste društvene mreže od nas, dakle mi koji primamo taj sadržaj ili ga pak i plasiramo, sa druge strane tih big tech kompanija koje su, jel te, zarad sopstvenog interesa i kapitala i dovele do toga da te dezinformacije imaju toliko veliku vidljivost. Dakle, oni moraju preuzeti svoj deo odgovornosti za to i u nekim malim koracima, jel te, sada to polako preuzimaju, pitanje, to nije dovoljno, ali ajde, da kažemo da nešto malo rade, i svi ti koji imaju, ti influenceri koji imaju neku vrstu moći. Dakle, svako od nas mora preuzeti svoj deo odgovornosti, a onda se opet, jel te, vraćamo na medijsku pismenost. Jeste, imamo jedan veliki prostor slobode na društvenim mrežama i ja ga se ne bih odricala, ali isto tako imamo i odgovornost. Kad pričamo o influencerima u tradicionalnom smislu, dakle o mladim ljudima koji imaju veliki broj pratilaca i pratiteljki na internetu, ako je nešto, ako možemo bilo kakvoj vrsti neutralnosti da govorimo, to je platforma. Druga je stvar, mislim, kako platforme zarađuju na našim podacima i tako dalje, ali u smislu plasmana sadržaja možemo da pričamo o neutralnosti, dok naravno i tu postoje određene ove granice. Ali ono što meni zaista jako smeta jeste kad se samom pojmu influencer daje pogrdno značenje, jer i ti si sad pomenula, kada je reč o nasilju prema ženama, uopšte borbi za ženska prava, koliko važnu ulogu igraju influencerke baš ovih nedelja u Srbiji i koliko je velika većina među njima jako odgovorna i mnogo više poštuje etičke medijske standarde nego mediji. To je jedan par rukavica. Drugi par je sad, pošto sam ja generacija koja je ispratila i MySpace i sve, sad to ja ne znam koliko je vas ovdje čulo za verovatno prvu influencerku na svetu, posle naravno Paris Hilton, ali zaista na internetu se izgradila Tila Tekila. Nije vam poznato, mislim, zašto je žena umeđu vremenu postala hrišćanska, kako se to kaže, nije radikalka, nego ali... Izvini. Ekstremistkinja jeste. Ali probijala se prosto stavljajući prvi plan svoju seksualnost, ali u osnažujućem smislu. Onda je snimila pesmu i tu je onako flopnula, dakle, njena, šta hoću ja kažem, znači sad, znači ono, ne znam, Baka Prase koji, ajde, nema više milionske preglede jer su mu ukinuli kanal, ali je imao više milionske preglede i 2,5 miliona pratilaca, sada on dođe i da nam priča o, ne znam, pandemiji ili o, a imao je i takvi pokušaja, znači o nečemu što nije njegova niša, ti videi imaju najmanji broj pregleda. Hoću da kažem, publika to zna i osjeća. Publika koja ne veruje da postoji virus i ne veruje, odnosno misli da su vakcine štetne, otići će da sluša Nestorovića, a ne Baku Praseta. Publika, i pričamo o mladima, publika koja je zainteresovana za ženska prava, otići će na Kritički, kod, ne znam, Brane Antović, na Tampon zonu, zaboravit ću nekog ako krenem da nabrajam, a onaj deo devojaka koji isključivo zanima taj beauty i make-up moment na društvenim mrežama će se svakako preokrenuti influencerkama koji isključivo te sadržaje plasiraju. Preklapanja baš u, ajde da kažem, ženskoj zajednici ima i meni je drago da je ima, ali i publika se preklapa. Dakle, devojke koje su ujedno zainteresovane i za beauty teme i za ženska prava se okreću influencerkama koje nekako uspevaju da pokriju i lifestyle i rodno zasnovano nasilje i tako dalje. Ja ću da pomenem jedan super Instagram nalog koji smo mi u redakciji skoro otkrili, Feminizam iz teretane, i ja sam oduševljena... A to je Kristina, da, Kristina je bila koleginica. Ja sam oduševljena kako devojka koja vodi taj nalog uspe stvarno da spoji nešto što su društvene teme koje se tiču ženske, da ih tako zovemo, ženske teme, i nešto što je teretana i vežbanje, tako, svaka čast. Ja bih samo dodala na ovu temu u kontekstu i odgovornosti o kojoj je Milena pričala. Mislim da je isto dosta veliki problem. Dakle, društvene mreže su apsolutno neregulisano područje i koje, mislim, prosto to što će neko lupetati gluposti kao influencer neće biti sankcionisan zbog toga. Tako da mislim da je veliki problem što ne znam koliko smo uopšte, verovatno i jesmo svesni, ali mislim da je neko... i nismo, koliko takozvana generacija Z odrasta na društvenim mrežama i koliki to uticaj na njihovo mentalno zdravlje ima također. Mislim, po meni je poražavajuća i strašna činjenica koju sam nedavno otkrila, da je tipa 2 ili 3 puta veća stopa samoubistava kod generacije Z nego kod, na primjer, milenijalaca. Mislim, kao to su stvari koje su po meni strašne. I nekako dogod su te društvene mreže neregulisano područje i dogod može bilo ko da kaže bilo šta, prosto mislim da nekako ćemo ostati na istoj, na neki način, poziciji, zato što ako vi gledate na YouTube-u teoriju zavere koja govori da postoji, ne znam, 5G mreža koja ne znam šta radi, vi naravno... po algoritmu koji vam daje YouTube, vi ćete imati sa strane još 5 teorija zavere i vi ćete konstantno biti u tom, na neki način, začaranom krugu, gde ako odgledate jedan takav video i upadnete u takav začarani krug, vi ćete na neki način, mislim, ostati tu u kontekstu toga šta gledate i u kontekstu toga dok ne osvestite, mislim da je prosto to jedna potpuna budalaština. Tako da u tom smislu mislim da je, naravno, da društvene mreže imaju jako puno pozitivnih strana i da prosto, mislim, kao i to i građansko novinarstvo i sve neke stvari koje su neki način zaživjela, ali mislim da ne treba ipak da zaboravimo i to da je to potpuno jedno neregulisano područje i da ipak dok god ne budu postojale neke granice i tamo i uredbe, mislim da prosto kao nećemo baš puno stvari uspeti da riješimo kada govorimo o samom virtualnom prostoru. Ako mogu da dodam, kako stvari stoje i kako se razvija to tržište influencera, uskoro ćemo svi imati svog influencera i na kraju ćemo se do te mere fragmentisati da zapravo ćemo živeti bukvalno u toj totalno usamljeničkoj zoni. Ovo je pomalo cinizam, ali pomalo i strah. Suštinski, mora da postoji odgovornost za javno izgovorenu reč i za taj segment koji se zove, ne znam, podcast ili kako se zovu sva ta njihova obraćanja. A sa druge strane, najbolji lek protiv toga je naše znanje, naše poznavanje svega toga, naše razumevanje da oni to rade isključivo za novac. Jutro sam čitala jedan odličan rad jednog mog studenta na on je taj rad doneo na kurs medijski ideali i mitovi, gde se zapravo bavio influencerima, influencerkama konkretno, on je intervjuisao 10-ak influencerki, koje su zapravo objašnjavale da to čime se one bave u ovom trenutku isključivo zavisi od toga koliko dobit im to donosi. Znači, ne rade ništa drugo osim onog što rade i mediji. Suštinski razumeli su odlično tržište, kao što su i mediji odlično razumeli tržište. Na nama je da mi odlično razumemo i jedne, i druge, i treće, i pete, a opet se vraćamo medijskoj pismenosti. Dakle, ako mi dobro ne poznajemo prirodu tih novih medija, novih i savremenih obraćanja, nećemo moći sa njima da se nosimo, bit ćemo u toj zamci, neko će izaći lakše, neko teže, opet sve zavisi od toga i od našeg karaktera, od toga sa čim možemo ili ne možemo da se nosimo, ali u suštini znanje je jedini zid. Kao što je u proveri izvora sumnja, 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 znači dokle god nisam siguran u taj izvor, ovdje je znanje zapravo jedini zid koji može da nam garantuje sigurnost. Ali isto tako, mislim, ispašće se zalažem za sindikat influencerki i influencera, ali njihovi prihodi zaista u potpunosti zavise od dobre volje platforme, odnosno velikih korporacija. I kad smo već kod poređenja sa tradicionalnim medijima, mi u ovom trenutku imamo Eugeniju Kuni, influencerku koja bukvalno pred očima javnosti, snimajući videe, znači, verovatno umire od poremećaja ishrane. Dakle, kad kucate na YouTube Eugenija Kuni, dakle, kao Kluni, samo bez tog L, dakle, kad vidite kako ona danas izgleda, kako je izgledala pre 5 godina, dakle, zaista je zabrinjavajući prizor. I pretpostavljam da ste za Gabi Hanu čuli. Gabi Hana je na TikToku velika. Polovinom septembra ona je za 24 sata izbacila 200 i nešto TikTokova, jer je imala maničnu epizodu i ranije je govorila o svom bipolarnom poremećaju. Niko prstom mrdnuo nije. Dakle, svi su gledali kako ona to izbacuje i nikom nije palo na pamet da je njoj potrebna stručna pomoć. Moje pitanje je kako se to razlikuje od onoga što gledamo da se događa sa Miljanom Kulić na televiziji sa nacionalnom frekvencijom. Nikako. Da, mi čak na televiziji sa nacionalnom frekvencijom imamo neko telo koje bi to trebalo formalno da reguliše, to je regulatorno telo za elektronske medije. Pa se ništa nije dogodilo. Zacrnile smo, sad nije nam Milena. Da, pa generalno ne znam da li smo, slažem se sa svima što ste rekli, ali ne znam da li smo 100% sigurni da želimo da regulišemo i te medije i društvene mreže, jer do čega ćemo onda stići što se regulativa tiče, na primjer, sloboda govora. Ja sam se pravila korišćenja, makar recimo na YouTube mi je tu ono što se pravila korišćenja tiče najpoznatiji, pa i Instagram, mislim, ali to koliko se YouTuberi plaše demonetizacije, ako se samo jedna određena reč koja može da bude ne nužno nepristojna, nego trauma trigger pojavi, to je dosta onako već visoko regulisano, s tim što se na ovom području za koje je, samo da znate, zaduženo odeljenje Google-a u Zagrebu, koje prstom ne mrda kada se pojave problematični sadržaj, ovde to, mislim, jako teško, ali mi imamo više slučajeva globalnih primjera deplatformisanja vrlo problematičnih ljudi, Infowars, Alex Jones. Skoro milijardu, prelepo. U prvom trenutku je presuda bila nešto 4 miliona, ali pre nego što Impunity Damages je porota presudila, da bi njemu neko od njegovih supportera, kako se to kaže, pristalica, uplatio u kriptovalutama $8 miliona. I to kad smo pratili, bili smo zgroženi, ali to je čovek koji je ukinut sa platformi za koje mi nismo čuli da postoje ovde. Posle tribine možemo da pričamo kako i zašto. Hoću da kažem, presedan je već napravljen. Znate da su Andrea Tate skinuli Facebook, Instagram i YouTube, a mislim to ne vredi ništa, on je najjači na TikToku. Pri tome Andrea Tate, kada su sadržaji gde se on pojavljuje, najmanje ih on proizvodi, to reprodukuju ovi što prolaze kroz tu njegovu školu zavođenja ili kako se već taj pakao zove. Mislim, postoje načini kako da te platforme društvenih mreža regulišu sadržaj, a da istovremeno ne ograniče slobodu govora. Između ostalog, jedan od načina, ovo što sada radi Meta, to nije dovoljno da se razumemo, mislim, prosto dezinformisanje je toliko uzelo maha da prosto treba prvo godine i godine rada da bi se nešto donekle osetio, ali ono što iz našeg iskustva možemo da vidimo, a to je da medije i bilo koje stranice koje šire teorije zavere, lažne vesti, dezinformacije, bilo kog tipa, najviše zapravo boli kada im platforme kazne na novčanom nivou, odnosno kada im na neki način ograniče mogućnost zarade. I to je nešto što, gde onda recimo nas zovu mediji da isprave, kada mi njima ispravimo neku, označimo kao netačnu informaciju, iako nemamo nikakvu moć da upravljamo platformama, zovu nas da nas pitaju, čak oni koji izrazito kontinuirano proizvode dezinformacije, zovu nas i pitaju nas kako da ispravimo ovo, evo mi smo naivni, mi ne znamo, nismo znali da smo objavili nešto, a zapravo se dešava to da kada ih neki fact checkeri označe neku informaciju kao netačnu, njih platforma u neku ruku donekle im ograniči mogućnost oglašavanja zapravo, tako da spušta nivo vidljivosti automatski, te tako postoji mogućnost da se reguliše sadržaj, samo je pitanje koja platforma koliko želi. Recimo YouTube još uvek nije spreman da, iako naša zajednica ima ozbiljne zagovaračke akcije kako bi uticala na YouTube platformu da sprovede neki program fact-checkinga, proveravanja, kako god, oni se i dalje onako prave dosta ludi i ne žele da... John Oliver je pronašao YouTube kanal nekog Vjetnamca koji plasira identične sadržaje kao Alex Jones, apsolutno identičak, i prodaje one neke, bože, kako se zove, snake oil, suplemente, alternativne lekove za sve i svašta. Sedi u Americi, snima sadržaj u Americi, ali pošto je Vjetnamac i snima na svom maternjem jeziku, apsolutno ga ne registruje, a ogromna je zajednica koja se obraća. Da, da, ima i toga, s tim što nas sad to vodi ka cancel kulturi, a to je tema za koju nam treba stvarno posebna tribina, i odmah znate da sam ja protiv cancel kulture. Imali smo pitanja od Tamare. Da, ja sam imala, ali... Ja bih vas kratko pitala, vratila bi se zapravo na neke prethodne teme, a... Meni je važno, a i mislim da je možda s obzirom na strukturu publike možda nije loše da razmotrimo to. Mene zanima šta vi mislite, svaka iz svoje pozicije, o tome kolika je s jedne strane odgovornost tradicionalnih medija u tome što ne uspevaju da pronađu jezik sa kojim bi komunicirali sa mladom publikom. Sad to je onako više svedočenje nego pitanje, odnosno moj neki utisak. Sa druge strane, istovremeno pitanje za tebe, Marija, s obzirom da meni Oblakoder jedna jako svetla tačka u nekom našem medijskom prostoru, s obzirom na to da jeste nastao kao tradicionalni medij u smislu web portala, a onda otišao posle mnogo godine još jedan korak dalje u tradicionalnom pravcu, tako što ste napravili i print izdanje, i zato što je meni to jedna onako grassroot zanimljiva inicijativa mladih žena koje su se okupile i rekla, ok, nama u medijskom prostoru nedostaje nešto, hajde da pronađemo način i finansijski i svaki drugi da napravimo jednu održivu platformu gde ćemo moći da se bavimo onim temama koje su važne. I sada malo ću još hvaliti Oblakoder, zato što ja recimo nisam primarna publika Oblakodera. Ja sam malo starija i ja sam pripadam generaciji koja i dalje kupi papirno Vreme i Danas, i to su i dalje moji primarni načini informisanja. To je prosto ta vrsta sporih informacija, ono što meni prija. Ali prepoznajem takvu inicijativu kao nešto što je užasno važno, upravo i estetski pristup, odnosno pravac u kom vi oblikujete vaše sadržaje i prosto vaša senzibilisanost za mladu publiku, mislim da je ono što je jako važno. I upravo vaše korišćenje društvenih medija kao jednog sasvim legitimnog načina komuniciranja, naspram toga što često čujemo od nekih ljudi koji rade u tradicionalnim medijima, kojima je to još uvek kao nešto za neke klince i nešto jako neozbiljno. Znači, ne shvataju ih kao jednu vrstu alata, nego kao prosto neki bauk i dalje. Volela bih da ti kratko, koliko je to moguće, podeliš možda svoje lično neko viđenje. Zašto si ti odlučila da se priključiš Oblakoderu i zašto si odlučila uopšte da se baviš novinarstvom? A onda možda malo pod pitanje za Milenu i za Jovanu. Jovana, ako se ne varam, ti kada si došla u Vreme si možda bila najmlađa novinarka u redakciji. Ja sam i dalje najmlađa novinarka. Upravo to. Zato što nekako neki mediji koje ja volim, imam utisak da su jako hermetični u prihvatanju mladih ljudi, ne kažem da nisu dobrodošli, ali da se mladi možda ne prepoznaju. I tu referišem i na jedan projekat u kome si ti učestvovala, gdje ste imali tu mogućnost da radite neko vrijeme s mladim ljudima, a sa druge strane Istinomer i Crta su zanimljivi zato što vi ste jedna prilično mlada redakcija. Dakle, kako? Pa, dobro. Ono, to je kao mlađe srednje godine. Kako uopšte, zašto bi ljudi danas izabrali da se bave novinarstvom u Srbiji mladi i zašto ostanu tu? Mislim, time si ti počela, Jovana, pa bih ja nekako volela možda da u tom maniru i završimo. Eto, hvala vam i izvinite što je moje pitanje malo duže trajalo. Da, meni su ove teme o kojima večeras pričamo stvarno nekako lično važne. Hvala ti, Tamara, malo sam se i postidala nakon celog ovog tvojeg lepog elaborata. Pa da, mislim, ajde možda i zapravo da krenemo od tog mog dolaska i u Oblakoder. Ja sam završila novinarstvo na Fakultetu političkih nauka i nažalost moram da kažem da verovatno ne bih ostala u novinarstvu da mi nismo osnovali Oblakoder. Upravo zbog toga što nisam videla mogućnost da, to jest nekako priliku da radim onako kako ja želim u nekoj redakciji u Srbiji. Pritom ja nekako sam najviše usmerena konkretno na kulturu, nisam videla da jedan medij se bavi kulturom i to pre svega mladim umetnicima, neafirmisanim umetnicima, alternativnijom kulturom, a s druge strane opet kao i nekim društvenim fenomenima i aktivističkim stvarima. I onda je nekako prosto bilo logično da napravimo onda mi sami redakciju kad već nemamo to što želimo. Mislim, zaista to jeste jako, mislim, to sad sve iz ove perspektive i 4 godine kasnije izgleda lepo i nije bilo baš tako lepo kada smo počinjali i zaista nekako odmah se i u startu suočite sa time da biti samo održiv medij u Srbiji koji se bavi mladima i alternativnom kulturom je poprilično neatraktivna pozicija, ali nekako nije nemoguća. Mislim, nećete sada vi, mislim, nekako morate jako dosta da se prosto i cimate i sve, ali opet s druge strane nekako to je nešto što svako od, ne znam, eto nas 5 koji smo konkretno u Oblakoderu prosto volimo da radimo i ono što je jako lepa stvar koju si ti pomenula zapravo za to štampano izdanje. Mi smo, dakle, pre svega online mediji, ali smo prije godine dana objavili naše prvo štampano izdanje koje je potpuno rasprodato. Mislim, u smislu, mi smo imali tiraž od tipa 500 primjeraka, što je za nas bilo poprilično wow. I svi brojevi su rasprodati da smo morali da uradimo drugi tiraž. Pritom, ono što je jako bitno da pomenem je da mi nemamo komercijalan sadržaj u našem magazinu. Dakle, to je bukvalno, mislim, pritom, ajde da ne pričam i dalje naše ekonomske proračune, to je ono potpuni pakao i debakl, ali ono što je super je, na primjer, su mi drugo izdanje zapravo uradili nakon što smo imali kampanju na platformi donacije.rs gde su se ljudi pretplatili. Mi smo skupili 500.000 dinara za štampu drugog broja isključivo od strane naše publike. Također, ono što je jako strava stvar je što je bukvalno tipa 300 evra od tih 500.000 bilo zapravo od strane organizacija i ne znam, jedne marketinške agencije. Dakle, sve ostalo je bilo od strane čitateljke i čitaoce, sam dobro ovo rekla, Jovana. Tako da, to je strava stvar, zato što nekako, i ono što smo možda i na početku, ja mislim da je profesorka pomenula, u kontekstu pretplate i svega. Dakle, spremni su negde ljudi, samo moramo da ih verovatno malo više angažujemo i da im pokažemo da je to nešto što može da funkcioniše i zašto moraju nekako, mislim moraju, ne moraju, ali prosto je kao lepo da izvoje neke finansije. Mislim, eto imamo, ne znam, i primer, kad smo već kod tog finansiranja, Daške i mlađe koji su pioniri u tom Patreon, mislim, kao svetu i zajednici. Mi smo, na primjer, probali Patreon, ali nije išlo toliko. Mislim, prosto, mi smo onako, čini mi se u Srbiji, test grupa za sve. Tako da, ne može, mislim, nešto neće ići. Neće možda ići Patreon u ovom trenutku, ali nešto drugo hoće. Mislim, nama je prosto ta kampanja bila dokaz da ljudi, znači, da štampa ne da nije umrla, nego je apsolutno živa. Mislim, kao pritom ono štampa jednog omladinskog časopisa, od kojih je, mislim, kao financije su skupljene od strane prvenstveno mladih ljudi. I to da kažemo da je od tih mladih ljudi, sad ne znam koji procenat, ali sigurno da je barem 50% njih su bili studenti. A znamo isto i za MID da su studenti, mislim nije MID u stvari, tačno da su studenti siromašni, tako da, mislim, čak su i oni bili spremni da izvoje neku sumu novca i podrže nešto do čega im je stalo. Tako da u tom kontekstu, mislim, za mlade ljude i mlade novinare koji završe novinarstvo nije baš lepa situacija u Srbiji, ali opet s druge strane mislim da nekako nije ni toliko crna i da nekako mislim da prosto možete da ostvarite svoje, mislim, određene ideje. Naravno da će biti jako teško i ne želim sad da to uopšte zvuči kao ono samo follow your dreams, jer kao nije tako samo. Morat ćete dosta sicimati, ali opet mislim da je to nekako moguće i da je važno prosto da se stvari pomeraju. A eto, ja mislim da smo mi nekako to sa Oblakoderom stvarno uradili, tako da eto, mislim da je to dovoljno ove promotivne kampanje. Mislim, to pitanje mladih i medija je, kao kažem, nas u Istinomeru to muči na dnevnom nivou, s obzirom se bavimo i u Crti. S obzirom se bavimo političkom odgovornošću, jako je teško animirati mladi, mi stalno hoćemo da dođemo do tih nekih mladih, a svesni smo toga da nekako ta politika nije baš nešto što mladi na prvo toliko interesuje i nama je to, mi se stalno mučimo, idemo levo, desno, gore, dole, kako da animiramo mlade, kako da taj sadržaj, koji je često težak, dosadan, toga smo svesni, jer prosto dok ti izlistaš sve one činjenice, sve one izvore, to neretko postane dosadno, mislim, i meni, a kamoli nekom mladom koga sad zanima u principu, gde će da izađe ili ne znam nije šta, mislim, potpuno je logično, ali nekako pokušavamo da raznim nekim sadržajima i na kraju krajeva boravkom na društvenim mrežama i mi menjamo uz mlade, nekako i mi menjamo pristup. Ja sam do skoro bila, recimo, neko ko je društvene mreže doživljavao kao neku vrstu promocije sadržaja, a sada sam počela da shvatam da prosto mi moramo da komuniciramo direktno na društvenim mrežama, da to bude informativni kanal, jedan od, i svako od društvenih mreža na poseban način. Tako da i mi se menjamo sa svojom publikom i sa mladima koji imaju nekakve druge i različite navike. A za drugi deo pitanja, zašto bi neko, kako bih sad nekog pozvala, zbog čega da se bavi novinarstvom ili aktivizmom, evo, ne mora čak i novinarstvom, sad imam, ja sad mogu da pričam ono gomilu stvari zbog čega je lepo, zbog čega je kao dobro, ali pre svega bavljenje novinarstvom u Srbiji jeste jedna iracionalna stvar i to je iracionalna ljubav. Ako mene pitate, ja nemam neko baš utemeljenje razumno i logično zbog čega se bavim ovim poslom i zbog čega ga toliko volim i zbog čega se toliko investiram, kao i većina nas. Jel ti uzvraća ljubav? Pa love-hate odnos. Pa uzvraća mi, mislim, sama činjenica. Ono što bih naglasila, jednu stvar koja meni nekako daje, na kraju dana ja se kao novinarka ipak osjećam moćnom. Ja sam izašla iz uloge žrtve i ja kada postavim pitanje, pa sve ide mi na to pitanje, ne bude odgovoreno, kao što mi 99% situacija se ne odgovori, ja se ipak osjećam moćno jer sam izašla iz uloge žrtve i pasivnog tog posmatrača, već sam uzela aktivnu ulogu i nekog sam pitala za odgovornost. Postavila sam pitanje odgovornosti i za mene je to ipak, kako kažem, osjećaj moći. Ja ću samo kratko da se nadovežem na ovo Milenino i ovu potrebu kako se obratiti mladoj publici. Mi smo imali taj projekat Vugl koji je inicijalno zamišljen kao start-up, doduše u okviru novinskog preduzeća Vreme, i prošli smo tad i razne konsultacije, obuke i tako dalje, pre svega u pravcu start-upa, i dakle negde neke 2 godine su potrebne da biste znali da li ima smisla da pokušavate da nastavite da postojite ili ne. I jesmo uspeli da okupimo grupu mladih autora koji su nekako viđeni kao budućnost vremena koje bi tako podmladilo svoju redakciju, a u isto vreme cilj je bio i podmladiti publiku. E sad, gde smo napravili greške, a gde nismo imali sreće? Grešku smo napravili što smo mi u svoju identitet kreirali na razvijanju političke pismenosti, misleći pogrešno da je na planu medijske pismenosti već urađeno dovoljno. I čini mi se da smo požurili. Dakle, pre nego što uđemo u političko pismenjavanje, neophodna nam je medijska pismenost. Mi smo se prerano ponadali da smo neki nivo u tome dostigli. Drugi razlog gde nismo imali sreće. Nismo imali sreće zato što se dogodila pandemija, odnosno preciznije 2020. godina, kada su svi mediji, pa i Vreme, ozbiljno pokušavali da smanje troškove, ne znajući kako ih 2021. čeka, i doneli odluku da prosto Vugl posle godinu i po dana postojanja, nažalost, za sada više ne može da opstane. Onda nam se desilo ono što se desilo aerodromima širom Evrope. Ti mladi ljudi su otišli i našli druge poslove, i sad kad bi možda i mogli finansijski da izguramo tu priču ponovo, što bi se neko sa BBC-a vraćao na portal za mlade kad je već novinarski to nadrastao. Šalila sam se kad sam rekla da sam još uvek najmlađa. Ja jesam bila najmlađa kad sam došla u Vreme, ali to stvarno nije kriterijum ni zašto, jer sam bila zabrinjavajuća. Mlada, ja sam imala 19 godina kad sam došla u Vreme, i evo za nedelju dana će biti 20 godina od kako sam tamo, ali ja zaista i dalje jesam među najmlađima. Imamo stipendiju Dragoljub Žarković, zahvaljujući kojoj svake godine 2 mladih ljudi prođe jednogodišnju praksu. Tek smo jednu grupu od 2 mladih odabrali, tek su sad priveli kraju stipendiju. U toku je izbor za narednih 2. Ja se stvarno nadam da će oboje ostati, jer su zaista u pravom smislu mladi. I još samo da dodam, što se tiče Vugla, mi smo njega pravili u potpunosti po uzoru na ono što je Der Spiegel uradio sa portalom Bento. Mi smo rešili da više ne postavljamo nove sadržaje 31. decembra 2020. 17. januara 2021. Bento je izašao sa istom objavom da zbog pandemije ne može više da nastavi. Tako da, eto, to je to. Tamara se zahvaljuje. Ja ću dati sebi pravo za reč, ako svega da neću postaviti pitanje, jer sam domaćica danas ovde, ali moram. Kraj i mislim da nemamo više pitanja. A to je da ne završimo o nekom negativnom duhu, a čini mi se da pri pitanju mladih smo nekako ostali. Situacija je dosta bolja. Ja predajem već 16 godina. Iz godine u godinu sve veće interesovanje ka novinarstvu, što dosta govori. Gledam sada upisne kvote koje su bile bar evo u Srbiji. Znači u julu mesecu bar evo naš fakultet, a znam i ostali su zatvorili. Nije više bilo mesta, što pokazuje da ipak postoje ono interesovanje mladih. Ja bih rekla da žele da im se glas čuje, možda nemaju prostora do kraja, otuda influenceri nisu loša opcija i to je možda neki način kako oni mogu zajedno da se udruže. I samo mi se čini da nekako nismo često zajedno da bismo mogli da im pomognemo. Mislim da više mi učimo od njih, nažalost, nego oni od nas. Novo je vreme. Mnogo toga se promenilo i nova su znanja zaista potrebna. I često mi se čini da ni društvo, a ni mi koji možda radimo sa njima, nismo nekada spremni da malo pomerimo upravo ta znanja koja su nam nekada bila utemeljena iz razloga što je ipak došlo neko novo doba i puno je već kriza. Tako da, eto, volim bih da vam kažem da nije baš sve tako crno. Ima mnogo divnih mladih ljudi, imali smo ih i večeras. Ja se nadam da ću imati priliku da još sarađujemo zajedno. Ovo, nadam se, nećemo snimati, nego ćemo ostaviti da onako bude van ovog samog snimka. I stvarno bih voljela da dođete nekada ponovo kod nas da vidite kakvi su to sjajni mladi ljudi sa kojima imamo priliku da radimo, jer imaju divne neke projekte. Kada vide da nema nema prostor za njih, naprave svoje. Ovo, kao što je rekla upravo i Marija, kada je ona završila vratno studije pa je nastavila negdje dalje, čini mi se da su mnogo samopouzdaniji nego što smo možda mi bili u vremenima kada to možda nije bilo prostora ili smo neke autoritete koji nam nisu dozvoljavali i mi se treba da ih ohrabrimo. Naravno da to nije lak posao i negdje mislim smo, evo, bar ova ekipa ovdje, ima još par predavača ovdje koji su sa mnom u publici, da radimo upravo na tome da se ipak stvari malo okreću. Tako da to nije tako loša situacija sa mladima kao što se često čini. Ja ću samo sada upadnem još jedan dodatak, ne da nije loša nego je super, jer čini mi se da nikad više medija za mlade nismo imali. Imamo Oblakoder u Srbiji, imamo još nekoliko svetlih primjera, imamo, ne znam, ili imamo učesnike iz BiH ovde, znači Radioaktiv Zenica, Karike Ba, znači to su Youth Vibes iz Niša, to su zaista divni mediji za mladi. I još jedna jako bitna stvar, koliko god mi da smo sad ovde ovaj posao zacrnile, malo je poslova gde vi imate priliku da ispravite neku nepravdu ili da isterate pravdu u ime nekoga čiji glas ne može da se čuje. Zaista ih malo i u tom smislu je ovaj posao najdivniji na svetu, koliko god težak bio. Hvala mnogo.